Dobar dan, danas rješavamo zadatak 10 s ljetnog roka mature iz 2025. godine na višoj razini. Zadatak glasi koja je od navedenih funkcija parna. Da se podsjetimo, ono što ide za parne funkcije vrijedi nam da je sama funkcija, dakle f od x, isto što i f od minus x. Također drugo što vrijedi je da je ona simetrična na osi y. To je simetrična na y osi ćemo napisati. To znači da možda zapravo s tim pravilom simetrična na y osi možemo već u startu vidjeti koja bi to mogla biti. Za recimo opciju C ne možemo reći da je simetrična, za opciju B nismo sigurni, ali recimo za opciju D vidimo da bi potencijalno mogla biti simetrična. Idemo nacrtati koordinatni sustav. Dakle, zapravo se radi o funkciji apsolutno od x pomaknutoj za 7 polja prema dolje. To znači da možemo to nacrtati kao y jednako x pod 45 stupnjeva. Zatim povući apsolutnu vrijednost. Apsolutnom vrijednošću nam se ovaj negativni dio preslikava gore i postane ovo tu. I sljedeći, treći korak, dakle preslikamo sve za 7 jedinica dolje. Idemo reći da je ovo 2, 4, 6, 7, idemo reći da je ovdje sedmica. To znači da naš graf će izgledati ovako, po 45 stupnjeva. Vidimo da je simetričan na y os i možemo zaključiti da je onda samim time opcija D točno rješenje i ostalo ne moramo ni gledati. To ćemo sada uslikati. I postaviti pitanje EduRete AI modelima. Evo, znači, opet nam kaže ako to vrijedi. I on se tu provjerava svaku opciju, dakle uvrštava. Ovo je apsolutno način na koji se rješava taj zadatak i jednostavno ako vidimo da to ne zadovoljava, funkcija nije parna. Ja sam nekako preskočila korake i riješila ga na grafički način, ali vidimo da Sonnet prolazi ispit i rješava zadatak točno. Gemini nam daje istu teoriju, te provjerava istu stvar i kaže da je točan odgovor D. Dakle, jedan i drugi model su nam zadatak riješili računski.